Dragi prijatelji i draga braćo i sestre, mi smo evo u našem proučavanju ove teme što znači biti ponovno rođen ili rođen od duha, došli do kraja. Dakle, približili smo se evo, da kažemo, završetku ove naše teme. Ja se iskreno nadam da ste vi pogledali sve prethodne dijelove i da ste ih razmatrali pod molitvom i sa Biblijom pred sobom. Ja vas potičem da to uvijek činimo. Svi, da se prethodno uvijek molimo, da nam Gospodin otvori um i srce i da nam pomogne sa svojim svetim duhom uvesti nas u svu istinu i stvarno vidjeti šta njegova riječ doista naučava. Ovo ćemo, dakle, proučavanje zaokružiti sa veoma važnim mislima. Naime, molim vas za sam početak da otvorite evo zajedno sa mnom, ako su vam Biblije pri ruci, ako nisu, što ih prije skinite s vaših polica, obrišite prašinu sa njih i molim vas da otvorimo zajedno Evanđelje po Ivanu 12. poglavlje. Dakle, Evanđelje po Ivanu 12. poglavlje. Čitamo 47. i 48. redak. Naime, ove riječi je naš Gospodin Isus izgovorio što se tiče sadašnjeg doba. Ovo su jako važne riječi. Znači, Evanđelje po Ivanu, 12. poglavlje, 47. i 48. redak. I tu stoji. I slušali tko moje riječi, a ne vjeruje, što ide u pakao? Izgubljen je? Ne. On kaže, ja ga ne sudim, jer nisam došao suditi svijetu, nego svijet spasiti. Tko mene odbacuje i ne prima mojih riječi, ima tko ga sudi. Riječ koju sam vam govorio, ona će mu suditi. Kada? Kaže, u posljednji dan. Ako se vratimo na treće poglavlje Evanđelja po Ivanu, dakle, otvorimo treće poglavlje Evanđelja po Ivanu i tu u 17. i 18. retku naš Gospodin Isus objašnjava da oni koji sada ne vjeruju u njega nisu posebno osuđeni. Pogledajte što on tu kaže. Dakle, Ivan, treće poglavlje, 17. i 18. redak kaže: jer Bog nije poslao svoga sina na svijet da bi osudio svijet, nego da po njemu svijet spasi. Tko vjeruje u njega nije osuđen, u redu. Dalje šta kaže? Ali tko ne vjeruje, kaže, već je osuđen. Zapazite. Dakle, oni koji ne vjeruju u njega sada nisu posebno osuđeni, jer kaže ovdje, oni su već pod osudom. Pod kojom osudom, prijatelji? Pod Adamskom osudom. I ta osuda će ostati na njima sve do posljednjeg dana, o kojemu smo čitali u 12. poglavlju Ivana. Da će im se suditi u posljednji dan. Oni će tada ponovno, kao što je Isus objasnio, čuti njegovu riječ i na temelju njihovog prihvaćenja ili odbacivanja biti dosuđeni ili dostojnima ili nedostojnima vječnog života u tom kraljevstvu koje je pripravljeno za njih od postanka svijeta, kako to stoji u tekstu iz Evanđelja po Mateju 25. poglavlje od 31. retka pa nadalje. Nije na nama, nije na meni, niti na tebi, dragi prijatelju, da odlučujemo kome je u Gospodinovim očima bila dana poštena i potpuna prilika sada, u ovom životu, da vjeruje. Međutim, sjetimo se da Biblija jasno kaže da će tokom tog razdoblja kraljevstva, dakle, tog, kako je Isus nazvao, posljednjeg dana ili posljednjeg doba
u božanskom planu vjekova što se tiče plana spasenja. Isus je prema 12. poglavlju Ivana rekao da će on tada, ako se to sjećate, to smo u prethodnim dijelovima čitali i analizirali, on je rekao da će on tada privući sve k sebi. Ponavljamo, rekao je da će sve privući k sebi i da niti jedan Adamov sin ili kćerka neće biti izgubljeni u vječnoj smrti, a da u prvom redu nisu imali punu priliku temeljenu na točnoj spoznaji da prihvate Božji dar vječnog života. Jer u Ivanu 3.16 jasno piše da je Bog toliko ljubio svijet da ne želi da itko propadne. Zapazite što on tamo kaže, Isus. Da nitko ne propadne, nego da svi dobiju vječni život. Pavao također piše slično o tome, ako me u vašoj Bibliji pratite, u prvoj poslanici Timoteju. Molim vas da otvorimo, dakle, prvu poslanicu Timoteju, drugo poglavlje, u reci 3 do 6, budemo ih analizirali, čitali, djelomično i analizirali. Dakle, prva poslanica Timoteju, drugo poglavlje, reci 3 do 6. Pavao tu piše, vidite ovako, u četvrtom retku, da je Božja volja, piše u retku 4, da svi ljudi budu spašeni, zapazite, i dođu do spoznaje istine. Znate, neumjesno je pitati nekoga, jesi li ti spašen? A da se prvo ne zna šta je spasenje i na temelju čega se ga se može dobiti. Pavao kaže ovdje da će svi biti spašeni, kako bi u prvom redu mogli naučiti te velike istine. Ovdje se dakle radi, prijatelji i braćo i sestre, o spasenju koje prethodi spoznaji. I ukazivanje je to zapravo na buduće buđenje iz smrtnog sna. To je spasenje dakle iz adamske smrti. To je zajamčeno svima. I mi smo također uvjereni da će se dakle o toj velikoj istini, o Kristovom otkupiteljskom dijelu, ako je Pavao nazvao u dakle, petom retku otkupninom za sve, kako piše u dakle, šestom retku, svjedočiti u stanovito vrijeme. Ukratko, dakle, na kraju ove naše serije, da zaokružimo sada ovu našu temu, stoga, u kraljevstvo Božije će ući, odnosno biti će ponovno rođeni, biti će rođeni od duha, postaće duhovi koji oživljuju kršćani, njih 144.000, koji će kao božanska bića, kao bogovi, vladati s Kristom 1000 godina. Oni će zajedno sa Isusom biti Božji sinovi. Jehova će biti njihov nebeski otac. Dakle, on ih je rodio svojim duhom. Oni su njegovi sinovi i dakle, on se na taj način reproducira. On stvara druge, sebi slične, tu svoju božansku obitelj duhovnu. Oni će biti, kako to piše u Jakovu, u prvo poglavlje 18. redak, prvine među njegovim stvorenjima. Vidite, kada kaže prvine, to jasno pokazuje da će onda znači nakon njih i neki drugi. Znači, neće samo oni koji prihvate Krista, dakle, odnosno kršćani, biti spašeni. Nego biti će, dakle, vidite, a vidjeli smo i šta znači biti spašen, jel? Dakle, radimo se također da će onda, znači, kao podanici tog kraljevstva, svi ljudi biti privučeni Kristu i da će im biti dana prilika da uzvjeruju i da budu vraćeni u život kao ljudska bića, postajući tako Kristovom djecom, njegovim potomstvom koji je, dakle, dakle uslijedio kao rezultat njegove tegobe na Kalvariji. Hvala još jednom svima vama koji ste pratili sa pažnjom ovu našu seriju što znači biti ponovno rođeni, koja je uloga zapravo toga u Božjem planu spasenja. Hvala.